Jeste li znali da je Hrvatska za malo postala neovisna i samostalna država u 19. stoljeću? Ključna riječ je za malo. Rakovički ustanak ili buna bila je neuspjela pobuna koju je poveo Eugen Kvaternik. I njen cilj je bio jasan, potpuna samostalna država oslobođena od švapskog i mađarskog ropstva. Takav ideal je podržavala Hrvatska stranka prava na čelu s Antom Starčevićem, inače ocem domovine. Pobunu su podržali i hrvatski i srpski krajišnici. Uglavnom, ustanak je krvavo ugušen zbog ponajviše zavjere i izdaje. A nakon ovog događaja veliko nasilje se počelo vršiti nad Hrvatima, ponajviše u Zagrebu. I vjerujem da je Eugen Kvaternik na sve to ovako reagira. Znao sam, majku ti jebem krvavu pičku. Mislim, nisam znao, vrate. Pozdravi Raymond Berisha i Bojan Tadić. Aj sad paljba.